Ovo su bilježnice koje će u predstojećoj školskoj godini 2024. i 2025. koristiti vukovarski osnovnoškolci. Na njima su motivi grada i riječi koje nadahnjuju, a tek su dio paketa koji je školarcima osigurao grad. Grad osigurava, kao što vam je poznato, od preobuke borovskih startasica i cvički za naše najmlađe osnovnoškolce do četvrtog razreda. Startasice za ove starije, bilježnica sa lijepim motivima grada Vukovara i pametnim, mudrim citatima i izrekama, gdje nam je motiv pobuđivati ljubav prema svome kraju, prema gradu Vukovaru, a jednako tako i sve druge materijale, dakle od radnih bilježnica, likovnih mapa, povijesnih zemljopisnih atlasa, kutije za tehničku kulturu, biologiju, kemiju te likovne kutije za prvašiće. Projekt financiranja školskih materijala za vukovarske osnovnoškolce provodi se već 5 godina, otkad je grad preuzeo osnivačka prava škola od Vukovarsko-srijemske županije, a zato je svrhu ove godine iz gradskog proračuna izdvojeno 226.000 eura. No i to je tek dio programa i projekata koje grad osigurava kako bi školarcima i njihovim roditeljima smanjio troškove obrazovanja. Provodimo i projekte pomoćnika u nastavi za koje je izdvojeno oko 200.000 eura. Zatim imamo projekte poput prehrane, školske sheme, mednog dana, nekih 450.000 eura. Ugradili smo klime u osnovnu školu Nikola Andrić, to je još dodatnih 160.000 eura. Kada uzmemo da za redovito djelovanje škola od energenata, prijevoza, produženog boravka, tekućeg investicijskog održavanja, ulaganja u izgradnju još i popravke razne u školama, izdvajamo još oko 1.300.000 eura, onda vidimo da je tu vrijednost koju grad Vukovar izdvaja ide preko 2.400.000 eura. A grad vodi brigu i o svojim vrtićarcima čitavim nizom programa i projekata, uključujući oni kojima je cilj povećanje kapaciteta ustanova za predškolski odgoj, kao i njihova veća pristupačnost. Izdvaja se i za srednjoškolce i studente kroz stipendije i razne druge subvencije. To je predškolski uzrast gdje je negdje oko 2,5 miliona se izdvaja i još za srednje škole i studente oko 450.000 eura. Tako da se ta brojka ukupno penje na oko 5.400.000 eura, pa kada vidite ove brojke, onda nije ni iznenađujuće zašto već drugu godinu osvajamo nagradu za ulaganje u obrazovanje i mlade. I tijekom ljetnih mjeseci pripremljen je čitav niz programa za djecu i mlade, uključujući i razne sportske kampove, turnire i natjecanja, te obuku neplivača na vukovarskim bazenima. Uz to već tradicionalno za osnovnoškolce i ove godine organizirano besplatno ljetovanje diljem Jadrana.